Uski bench press je sljedeća vježba, vježba kojom ćemo se koncentrirati i pogoditi viši triceps. Znači, postoje razni hvatovi kojima možete odraditi ovu vježbicu. Meni osobno najviše odgovara pa širine ramena, možda vrlicu malo uže. Maksimum do kojeg možete ići negdje baš ono širine ramena. Nemojte ići šire od toga, ali ćete onda koncentrirati se gaći na prst. Znači, ramena, širine ramena prema uže. Sad sve ovisi kako su vam zglobovi, mobilnost zglobova i koji položaj vam točno odgovara. Problem je možda kad se malo stavi veći teret, čisto ako je uži hvat, onda znaju dosta patiti zglobovi. Pa pripazite samo na to. Ja si ovako znam podijeliti s palcima, to mi je prilike hvat. I gore. E sad, kada spuštate, probajte laktove stiskati unutra. I kad idete prema gore, malo drvicu kao prema vati, tako da stisnemo triceps. Udaktivno. I gore, skroz u kruži štuki. Sve iz tricepsa radi. Kad ste gotovi, zalupite, utvrdite.